Dobar dan svima i pozdrav sa Zagrebačkog glavnog odbora. Imamo kratki video test Meicu M1 metala. Kao što vidite, slika bi mogla imati malo više detalja. Bilo bi nam draže da je tu Meicu malo bolje obavio posao, no za ovaj rang uređaja Full HD snimanje je relativno zadovoljavajuće. Što se tiče stabilizacije, vidite, riječ o digitalnoj stabilizaciji koja obavlja svoj posao koliko to može. Ipak, softver je tu učinio koliko je mogao. Što se tiče dinamičkog raspona, Meicu M1 također dobro obavlja svoj posao. Ovo je prilično, u pitanju je jedan zalazak sunca u Zagrebu, prilično je svjetlosno zahtjevno, no Meicu M1 to relativno dobro i po nama zadovoljavajuće to rješava. Što se tiče zvuka, zvuk se inače isto dobro hvata. Dobro ga registrira, pogotovo sada u ovim otežanim uvjetima, kada nam prolazi ovdje tramvaj i kada imamo uličnog svirača koji je pokrio dosta zvukova, ne? Evo, to bi bilo to. Pisanu recenziju uvijek možete pogledati na našem portalu.